A nastavno nove informacije, u našem studiju pozdravam gospođu Irenu Kregar-Šegotu, savjetnicu za međunarodnu suradnju odjela Gradske uprave za kulturu grada Rijeke. Dobroveče, dobrodošli. Dobrovečer. Evo, veseli nas ova informacija da će KAMOV biti vidljiv i u Barceloni. Na taj način i riječka kultura biti će vidljiva u Europi, da tako kažemo, na europskom nivou. Tako i kroz ovaj projekt koji predstavljamo večeras, europsku kandidaturu Rijeke za Europsku prijestolnicu kulture. Da. Vjerujem da naši gledatelji već znaju, dakle Rijeka se priprema za kandidaturu za Europsku prijestolnicu kulture 2020. godine. Ove godine su to jedan švedski latvijski grad, Latvijska je Riga, švedski je Umeå. Dakle, Europska prijestolnica kulture, ono što znamo, 2020. trebali bi postati jedan grad iz Irske, jedan iz Hrvatske. Da, i Rijeka tu vidi negdje. Rijeka svakako vidi tu svoju veliku šansu i mi se za kandidaturu za 2020. godinu pripremamo intenzivno već nekoliko godina. Jedan hrvatski grad će sigurno ponijeti tu titulu. Za sada znamo da se osim Rijeke da će se kandidirati Osijek, Varaždin, Dubrovnik, Split, Zagreb, Pula, dakle brojni hrvatski gradovi, što i ne čudi jer povijest ove inicijative pokazuje da je interes velik. Ne znam, recimo za 2019. u Italiju je preko 20 gradova se kandidiralo i to je svakako prilika koju hrvatski gradovi neće propustiti, koju Rijeka apsolutno ne smije propustiti. Gradovi prijašnje prijestolnice kulture pokazuju velike koristi koje grad može imati od ovog projekta. One su ne samo kulturne, nego se preljevaju i na druge sfere, prije svega gospodarske u vidu razvoja turizma. Grad svakako postane vidljiv na europskoj i međunarodnoj karti, postane jedno odredište kulturnog turizma. Društvene koristi su velike, to je prilika za urbanu obnovu grada itd. Kada se predaje kandidatura, kada ćemo znati tko od ovih koji su najavili će stvarno i predati? Pa mi smo sada recimo u najintenzivnijoj završnoj fazi pripreme kandidature. Cijela priča, cijela utrka odvijat će se iduće godine, a i to u dvije faze. Znači prva faza ili takozvana faza predodabira bit će negdje do 6. mjeseca 2015. Onda obično se dva ili tri grada uđu u drugi krug i konačno rezultate znat ćemo koncem 2015. Konkretno to znači da mi do 17. travnja iduće godine moramo predati našu prvu prijavnu dokumentaciju, dakle vrlo brzo, za nekoliko mjeseci. Podsjetimo naše gledatelje, što govore iskustva, Maribor je bio prestolnica 2012. Marsej 2013. Da, pa evo to su recimo Maribor je grad u bliskoj okolici koji je imao taj primjer, drugi recimo bio Pečuh, pa sigurno da su i ti gradovi iskoristili i da povećaju svoju vidljivost i za urbanu regeneraciju. Iz Maribora možda čujemo i nekakve manje sretne priče, možda su ambicije upravo u ovim infrastrukturnim projektima bili prevelike, ali to su i dobre lekcije iz kojih Rijeka svakako uči. Ja bih istaknula i nekakve najbolje primjere u Europi, a to su recimo Lille 2004. Liverpool. To su recimo gradovi koji su itekako bili suočeni sa brojnim poteškoćama i nestankom industrije, nezaposlenošću, imigracijom, brojnom migracijom i tako dalje, i iskoristili su upravo ovaj projekt da bi promijenili svoj imidž, da bi pokrenuli jedan novi proces, da bi ta kandidatura i ta titula bili jedan okidač za novi razvoj grada, i to je ono što i mi u Rijeci svakako očekujemo. Počela je međunarodna promocija upravo u Lilu, u kojem ste spomenuli nedavno održana prezentacija. Pa promoviramo evo prije svega ovu našu želju da se kandidiramo, a sad već i samu kandidaturu diljem Europe gdje god stignemo, i to je jako važno. Naime, kod ovog projekta lobiranja ne bi smjelo biti i nas će ocjenjivati nezavisni europski panel, nas i sve druge hrvatske gradove, ali je promocija izuzetno važna. Dakle, već u ovoj fazi pokazati što grad čini, koja je njegova kulturna panorama i koja je ta naša originalna vizija za 2020. godinu. E sad ono što je zanimljivo, a to je da u ovaj projekt se ne uključuju samo kulturne ustanove, nego i razne odgojno-obrazovne ustanove, sveučilište, dakle školi, vrtići, nezavisna scena, suvremena umjetnost, fotografija, književnost, rok kultura.
Pa tako je, treba reći da europske prijestolnice kulture nisu umjetničke prijestolnice, da tu trebamo taj pojam kulture shvatiti u puno širem smislu i da pače ono što jedan i jest od ciljeva naše kandidature upravo stvoriti tu neku novu energiju, novu mreženost sa drugim područjima. Dakle, kulturu spojiti sa turizmom, sa gospodarstvom, sa poduzetništvom, sa odgojnim sektorom, sa znanošću kao što ste naveli i tako dalje i tako dalje. Upravo kroz tu sinergiju postignut ćemo prave rezultate, a i ono što želimo da dovedemo kulturu pod svjetla reflektora, da pokažemo da kultura, kreativnost, inovativnost jesu ti pokretači koji danas mogu puno stvari izmijeniti i napraviti. Mm-hmm. Povezivanje svih tih faktora već je u punom jeku, mnoge su već radionice, okrugli stolovi održani. Pa jesu, kao što sam rekla, mi se već nekoliko godina intenzivno pripremamo. Kad kažemo mi, moram reći da je kandidaturu vodi sada Odjel za kulturu grada Rijeke sa brojnim vanjskim suradnicima i sa brojnim partnerima. Naši prvi partneri su prije svega Primorsko-goranska županija, Sveučilište u Rijeci i grad Opatija. Spomenuli ste brojne akcije, to su prije svega promotivne akcije, jer želimo ne samo pričati o kandidaturi, već i uključiti građane i različite dionike u ovoj fazi. Ja ću spomenuti samo nekoliko programa koje je bilo. To je, na primjer, bio natječaj, fotografski natječaj Oko kulture, na koji se javilo preko 40 autora, mislim sa preko 500 fotografija. Izložba više se ne može pogledati, međutim, na Facebook stranici projekta još uvijek možete vidjeti koje su to fotografije. Zatim je to bio natječaj za DJ koji su na teme iz koncepta kandidature napravili izvrsne uratke. Njihovu promociju ćemo moći čuti tijekom 12. mjeseca na Korzu, u Palahu, u Tunelu. Zatim će tu također u 12. mjesecu biti jedna akcija sa riječkim street artistima. Imali smo također akciju Rad kao dar sa umjetnicom Izabelom Peculić, koja je kroz taj projekt okupila 22 osnovne škole i učiteljski fakultet. Pokrenut je program volontera, dakle niz akcija preko kojih želimo uključiti najšire stanovništvo, ne samo da budu informirani, nego zaista da se uključe u provedbu, osmišljavanje kandidature i u njezinu promociju. Mm-hmm. No, krug nije zatvoren. Oni koji imaju nešto za ponuditi, dalje se mogu javiti. Naime, natječaj za programe, poziv za programe je otvoren. Da, sad sam govorila o promotivnim aktivnostima tijekom kandidature. Ono što mi moramo napraviti za ovu prijavnicu o kojoj smo govorili u 4. mjesecu 2015. je i dati ideju, dati prikaz originalnog programa za 2020. I za to otvaramo poziv, javni poziv za prijedloge programa. Sve informacije o pozivu mogu se dobiti i na stranici kandidature i na stranicama grada Rijeke i Odjela za kulturu. On će biti otvoren do siječnja 2015. do 15. siječnja. Poziv je otvoren svima, ne samo u Rijeci, nego i na nacionalnoj razini i u inozemstvu. I pozivamo, dakle, sve ideje su dobrodošle, ideje koje prije svega su povezane sa konceptom kandidature i sa ciljevima koje želimo ostvariti i razvoj publike i uključena stanovništva i europska razina, sve ovo o čemu pričamo. A koji je koncept? Koji je koncept kandidature, reći? Tako je. Premijerno, dakle, slogan. Dakle, slogan kandidature je Rijeka 2020, luka različitosti. Vaši gledatelji su sigurno već čuli nešto o prijedlogu koncepta, on je sada definitivno usvojen, a temelji se na 4 riječi, 4 stupa, a to su luka, rad, voda i različitosti. Te riječi treba shvatiti doslovno, ali i kao metafore. One tvore da narativ o Rijeci, Rijeci koja je bila jučer, kakva je danas i ono što Rijeka može biti u budućnosti. Taj koncept ne donosi samo jednu razglednicu Rijeke, dakle, niti njezine znamenitosti, već nas i tjera da propitkujemo. Znači, kroz svaku od tih pojmova, tih termina možemo se zapitati i što je rad danas, koja je uloga umjetnosti kao rada, rada kao umjetnosti, propitivati vodu kao ugroženi resurs u svijetu, zapitati se o različitosti, da li zaista jesmo takav grad otvoren, multikulturalan, na koji način je različitost ugrožena u svijetu, evo ga. Znači, želimo jedan projekt i jedan koncept koji će
apsolutno promovirati baštinu Rijeke, svo bogatstvo Rijeke i županije, a ono je zaista veliko, ali isto tako i propitivati i davati neke odgovore. Uh-huh. Oni koji žele sudjelovati, dakle, u programu 2020. godine, na koji način ćete vi tu pomoći u realizaciji tih programa? Mogu se svakako javiti, dakle, javiti se na poziv sa svojim uh-huh. idejama. Mi, prijedloge koji stignu, ideja nije da se oni samo prihvate uh-huh. ili odbiju crno-bijelo, već da se zajednički rade. Dakle, svaka ideja za koju se smatra da bude, da je kreativna, da ima potencijala, da možda nije dovoljno razrađena za prijavnicu u obliku u kojem treba biti, zajedno sa Odjelom za kulturu i sa našom vanjskom radnom grupom za programe, te ideje će se razvijati kako bismo zaista napravili jedan reprezentativan program za 2020. Krasno. Tijekom našeg razgovora gledatelji mogu na ekranima pronaći adresu, dakle, web stranice na kojoj se sve ove informacije podrobnije nalaze i prijavnice. Još je jedan poziv koji moramo uputiti našim gledateljima, a to je poziv za volontere. Tako je. Pokrenuli smo i program volontera. Program volontera je izuzetno značajan, jedan od prvih i indirektnih načina, najdirektnijih načina da uključimo građane. Već sada imamo grupu volontera koja radi na promociji kandidature i nadamo se da će taj broj, za sada su to isključivo mladi ljudi, ali pozivamo ljude svih dobnih skupina da se jave. Vjerujemo da će ta grupa rasti, ona nam je izuzetno dragocjena i taj program ćemo jačati dalje sve do 2020. godine. Svi gradovi Europske predstavnice kulture imali su upravo jake programe volontera koji su služili kao jedan grupa i za prihvat turista i za dijeljenje informacija, za promociju, do toga da su zaista sudjelovali u provedbi samih programa. Znači, različiti spektar ljudi vam je potreban. Tako je, potreban i sigurno da svako može naći svoj neki interes kroz volontiranje u ovom projektu. Krasno. Mjeseci koji su pred vama, vjerujem da vam neće biti jednostavni, ali ja vam želim puno uspjeha, evo, u svemu ovom što ste zacrtali. Naravno, navijamo za Rijeku, da Rijeka Hvala. Pobjedi u ovom slučaju. Hvala najljepša, treba nam apsolutno podrška svih medija, svih građana. Treba naglasiti da ovo nije projekt samo gradske uprave i Odjela za kulturu, da ovo treba biti projekt cijelog grada i da je to zaista prilika koju Rijeka ne smije propustiti. To može biti pokretač jedne nove energije i mnogih dobrih projekata u Rijeci. Krasno, sretno. A mi ćemo sada pogledati dijelić vaše promidžbene kampanje. Naime, evo, snimili ste spotove sa poznatim Riječanima, pa čujmo što oni imaju za reći o ovoj kandidaturi. Podržavam sasvim normalno i očekivano kandidaturu grada Rijeke za predstavnicu kulture 2020. godine iz tri razloga. Prvi je zato što je to moj grad, zato što ga volim. Druga stvar je zato što je i bilo kakva akcija super nego nikakvo nečinjenje. I treća stvar, zato što smatram da je Rijeka jedan sjajan grad, kolektivno ovako dosta malo, ali grad jakih i brojnih pojedinaca koji zaista mogu napraviti čudo u ovom gradu. Rijeka ima mnoge ljepote. Jedna od tih ljepota je da smo svi različiti i po tome smo svi isti. I zato Rijeka ne tolerira diskriminaciju, šovinizam, nacionalizam, homofobiju, mizoginiju. I zato je Rijeka odličan grad. Možda baš zato što se bavim poviješću, o Rijeci sam uvijek razmišljao isključivo kao o prijestolnici. Naime, već prije stotinja godina Rijeka je bila dovoljno interesantnom da se najbolji medicinski autoriteti upravo ovdje okupljaju i da izumi koji dolaze iz Rijeke revoluiraju cijelu medicinu. Isto tako, na natječaj koji su se ovdje pojavljivali, javljali su se ljudi iz Lombardije, Sjeverne Italije i ostatka Europe. Prema tome, Rijeka je odavno bila vrlo interesantna. Učinimo to još jednom, učinimo od nje ono što je ona zavrijedila biti, a to je prvo ime na kulturnoj mapi Europe.